života statistički u svemiru vjerojatno trebalo biti, u čemu govori Frank Drakova formula koja statistički računa takvu mogućnost. Međutim, znanstvena koplja se lome oko toga da li nas taj život posjećuje ili ne. Oko posjeta gostiju iz svemira nedavno je popriličnu prašinu digla skupina bugarskih znanstvenika na čelu sa zamjenikom direktora Državnog instituta za istraživanje svemira, Lačezarom Filipovim. Naime, tvrdili su da su izvanzemaljci već među nama, kao i da nas odavna posjećuju. No na takve izjave naš sugovornik odmahuje rukom. S obzirom da se takve vijesti povremeno stalno pojavljuju, uvijek bi bilo dobro da takve osobe koje daju takve iskaze u javnost stoji podupru s nekim dokazima. A upravo dokaz o jednom od susreta s neidentificiranim letećim objektima dao nam je naš sugovornik. Riječ je o snimci telefonskog razgovora s Miljenkom Bartolićem, jednim od pilota koji je 1997. doživio bliski susret s NLO-om na nebu između Hrvatske i Srbije. Vidjeli smo onako iznad oblaka, krvav oblak je bio. Znate, on je masu mijenjao, pa nam kontrolor kaže da mijenja masu, sad ima blip kao vaš avion, pa 4 puta veću. Brzavao od 0 do 4 maha. Da. Pred jutro negdje otišao prema Mađarsku. Da nije riječ o šali, potvrđuje vojna intervencija koja je potom uslijedila. Bila je vojna intervencija, podignuti su MiG-ovi 21 iz Batjanice, odigrala se igra mačke i miša, navodno. Imamo čak iskaz jednog očevica, je izgubljen jedan MiG-21 te večer. Po struci diplomirani ekonomist, naš se sugovornik za proučavanje NLO-a i sličnih fenomena počeo zanimati za vrijeme Domovinskog rata. Tada je radio kao pripadnik vojno-obavještajnog osiguranja. Nakon što je putem prislušnih uređaja uhvatio neobičan razgovor pripadnika UNPROFOR-a, odlučio se na istraživanje sličnih pojava na nebu. Jednom smo uhvatili telegram i komunikaciju UNPROFOR-ovih motritelja kada su vidjeli crveno neobično svjetlo zoni razdvajanja koje su tada definirali kao NLO. To me zainteresiralo i nakon vojske sam se počeo u civilnom životu s tim baviti. Danas posjećuju susjedi iz svemira. Giuliano nastavlja potkrepljivati dokazima u vidu fotografija. Možemo spomenuti fotografiju koja je snimljena iznad Oregona 1950. definirana kao autentična i koja prikazuje zaista nekakav čudan objekt, recimo to u obliku tanjura. Postoji još nekoliko tijekom belgijskog vala 1990. kada su viđeni trokutaste velike letjelice i kada je belgijsko zrakoplovstvo čak podiglo F-16 i recimo možemo napomenuti još fotografiju iz Kosta Rike iz 1971. koji je zrakoplov koji je snimao, mapirao teren, slučajno snimio iznad jezera u Kosta Rici, također jedan diskasti objekt. Veliko zanimanje javnosti svojevremeno su izazvali misteriozni krugovi u žitu. Nakon što je skupina znanstvenika uzela uzorke tla i biljaka s područja na kojima su se pojavila neobična ulegnuća, došli su do zapanjujućih otkrića. Zaista nalazimo na nekakve anomalije koje su kemijske prirode. Znači te stabljike biljaka koje su tamo pronađene su bile izdužene, njihovi čvorići, pronađene su željezne kuglice magnetiti koji inače potječu od meteorske prašine. Ovi i mnogi drugi slučajevi još dugo će golicati maštu javnosti. Nitko sa sigurnošću ne može znati kada ćemo dobiti odgovore na pitanja koja desetljećima intrigiraju čovječanstvo.